Dobar dan. Zadovoljstvo nam je obavijestiti vas da će naš tradicionalni IBM forum biti održan 26. oktobra ove godine. Naš event će i ove godine ugostiti preko 150 stručnjaka iz oblasti telekomunikacija, bankarstva, sektora IT-a i javnog sektora. Svake godine IBM forum donosi novi pogled na neku od aktualnih tema. Ideja ovogodišnjeg foruma jeste da vam u diskusiji sa našim korisnicima predstavimo našu viziju o tome kako pomoć pametne infrastrukture i pametne analitike možete unaprijediti svoje poslovanje. Učesnici će imati priliku upoznati se sa trendovima kod nas i u svijetu i diskutirati o tome kako bi mogli unaprijediti svoje poslovne procese i time se uvrstiti među nosioce tehnoloških promjena u Srbiji. Ukratko, želimo demonstrirati kako nam tehnologija i rješenja mogu pomoći pri tome da bolje organiziramo resurse te donosimo naše odluke na efikasniji, kvalitetniji i pametniji način.